Ovisno o verziji, Renault Talisman ima dodatna svjetla za osjetljavanje u zavojima. Kada se pokazivači smjera koriste noću, uključuje se svjetlo za maglu na odgovaraćoj strani da bi proširilo vidni kut vozača. Svjetlo za maglu također se uključuje pri zakretanju kola upravljača pri brzini manjoj od 40 km na sat.